trenutno prema Bosni i Hercegovini iz civilne uprave zaštite državne uprave za zaštitu i spašavanje Republike Hrvatske su tri jedinice upućene prema Bosni i Hercegovini. U jednoj jedinici je 8 pripadnika, 4 vozila, 2 čamca, u drugoj jedinici je 11 pripadnika i 4 vozila, u trećoj jedinici je vatrogasna jedinica grada Krapine, 6 pripadnika i 2 vozila. Iz Slovenije nam stižu 2 čamca i 6 ljudi, iz Austrije 4 čamca sa posadama, oružane snage BiH sa 12 kamiona i 60 vojnika su spremni za evakuaciju, prevoz i transport.